Draga okupljena braćo i sestre, ovdje ispred križa i oko oltara Gospodnjega, draga braćo i sestre, vi okupljeni pred svojih malih ili najmanjih ekrana, sve vas evo i večeras o Velikom petku, obredima Velikoga petka, srdačno i bratski pozdravljamo, upravo evo, rekli bismo, i radujući se zajedničkom susretu, barem na ovaj način, a i žalosteći se da to nije običajen način, barem za vas mnoge, koji ste evo u godinama iza nas, velikih petaka, bili ovdje zajedno s nama. Želeći nikako omalovažiti značenje Velikoga petka za mnoge od vas, koji u svojim životima i u svome životu evo prihvaćate i strpljivo nosite svoj križ upravo poput Hrista Spasitelja. Neka obredi Velikoga petka, neka ovdje naš zajednički skup bude doista srdačan pozdrav vama u vašim obiteljskim domovima i svima koji nas i slušate i pratite. Neka večerašnji evo trodnevni dio Velikoga petka, služba riječi Hristu, klanjanje križu i blagovanje svete pričesti bude duhovna, okrepna snaga u sadašnjim okolnostima u kojima živite i nadamo se jakošću i pouzdanje nosite to i da naravno budući vaš život bude jamstvo istinskog opredjeljenja zajedno s Hristom. Neko blago trodnevlja kojeg smo ušli sinoć, evo bude nastavak našeg zajedništva, naše dobrote i čvrstog pouzdanja u uskrsnoga Hrista Gospodina. Spomeni se, Gospodine, velikih dijela svoga milosrđa, spomeni se vazbenog tajstva što ga je Krist, sin tvoj, započeo. Kad je za nas prolio krv, štiti nas, vazda i posvećuj po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Poslušajmo riječi Svetoga pisma. Za naše grijehe je proboden čitanje proroka Izaije. Gle, uspjeće svoj, uzvisit će se, podignuti i ima. Kao što se mnogi nad njim užasnuše, tako mu je lice neljudski nakaženo, te obličem više nije naličio na čovjeka. Tako će on mnoge zadiviti narode i kraljevi će pred njim stisnuti usta, vidjeć ono o čemu im nitko nije govorio, shvaćajući ono o čemu nikad tko da smo, kome li se otkri ruka Gospodnja. Izrastao je pred njim poput iz zemlje osušene, ne bijaše na njem ljepote ni sjaja, da bismo se u nj zagledali, ni izgleda da bi nam se svidio. Prezren bijaše, od ljudi odbačen, čovjek boli, vičan patnjama, od kog svatko lice otklanja. On slabost naše ponije, naše boli uze nase, a mi ga drža smo udarenim, od Boga pogođenim, poniženim. On proboden za opačine naše satre. Na njega pade kazna radi našeg mira, njegovom se modricu njema pred onim što strigu, usta svojih ne otvori. Iz pritvora i sa suda otet, ko se brine za njegovu sudbinu. Da, iz zemlje živih uklonjen, za grijehe naroda svog na smrt izbijen. Ukop mu dadoše među zločincima, a grob mu bi s bogatima. Premda počini nepravde, niti mu usta laži izustiše. Ali Gospodinu se svidje volima. Žrtvuje li život svoj
vidjet će potomstvo, produžiti sebi dane, Gospodnja će se volja po njemu ispuniti. Zbog patnja duše svoje vidjet će svjetlost i nasititi se spoznajom njezinom. Sluga moj pravedni opravdat će mnoge i krivicu njihovu na sebe uzeti. Zato ću mu mnoštvo dati u baštinu i s mogućnicima plijen će dijeliti, jer sam se predao na smrt i među zlikovce bi ubrojen. On bi i zauze se za zločince. Gospodnja. U ruke tvoje predajem duh svoj. Tebi se, Gospodine, utječem, da se ne postidim nikada, u svojoj me pravdi izbavi, u tvoje ruke predajem duh svoj, od Bože vjernim. Dušmanima ruglo, susjedima posmijeh, a znancima strašilo, koji me vide vani bježe od mene, nestalo me ko mrtvaca i sjećanja ljudi, postadoh ko razbijena posuda. A ja se, Gospodine, u tebe uzdam, govorim, ti si Bog moj, u tvojoj ruci moja sudbina, istrgni me iz ruke dušmana i onih koji me progone. Rasvijetli lice na slugom svojim, po svojome dobroti spasi, budite hrabri i jaka srca, svi Gospodina uzdate. Čitanje iz poslanice Hebrejima. Braćo, imamo velikoga svećenika koji prodrije kroz nebesa, Isusa, Sina Božjega. Zato se velikoga svećenika koji ne bi mogao biti našim slabostima, nego na svime, osim grijehom. Pristupajmo da prijestolju milosti, da primimo milosrđe i milost nađemo za pomoć u pravi čas. Ta Krist je u dane svoga zemaljskog života sa silnim vapajem i suzama prikazivao molitve i prošnje onomu koji ga je mogao spasiti od smrti. Uslišan zbog svoje predanosti, sin iz onoga što prepati i postigavši savršenstvo, posta svima koji ga slušaju začetnik vječnoga spasenja. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste vječite. Slava tebi, Kriste Bože, kralju slave vječite. Krist posade poslušan do smrti na križu. Zato ga Bog preuzvisi i darova mu ime nad svakim imenom. Slava tebi, Kriste Bože, kralju slave vječite. Gospodin muka Gospodina našega Isusa Krista po Ivanu. U ono vrijeme Isus iziđe s učenicima svojim na drugu stranu potoka Cedrona. Ondje bijaše vrt u koji uđe Isus i njegovi, a poznavaše to mjesto i Juda, njegov izdajica, jer tu često sastajao sa svojim učenicima. Juda onda uze svećeničkih glavara i farizeja sluge, dođe onamo sa zubljama, svjetiljkama i oružjem. Znači sve što će s njim biti, istupi Isus naprijed te ih upita: koga tražite?
Isusa Nazarečanina. Reče im Isus, ja sam. A stajaše s njim i Juda, njegov izdajica. Kad im dakle reče, ja sam, oni ustuknuše. Ponovno ih tada upita, koga tražite? Oni odgovore, Isusa Nazarečanina. Isus odvrati, rekoh vam da sam ja. Ako dakle mene tražite, ove neka odu. Da se ispuni riječ koju reče, ne izgubih ni jednoga od onih koje si mi dao. A Šimun Petar isuče mač koji je imao uzase, pa udari slugu velikoga svećenika i odsječe mu desno uho. Sluga se zvao Malho. Na to Isus reče Petru, mač u korice. Čašu koju mi dade Otac, zar da ne pijem? Tada četa zapovjednik sluge uhvatiše Isusa te ga svezaše. Ani jer tast Kajfe, velikoga svećenika one godine. Kajfa pak ono savjetova Židove. Bolje da jedan od čovjeka. Za Isusom su išli Šimun Petar i drugi učenik. Taj učenik bijaše poznat s velikim svećenikom, pa s Isusom uđe u dvorište velikoga svećenika. Petar osta vani kod vrata. Tada onaj drugi učenik, znanac velikoga svećenika, iziđe i reče vratarici, te uvede Petra. Na to će sluškinja, vratarica Petru, da nisi i ti od učenika toga čovjeka. On odvrati, sam, a stajahu, raspirivahu žeravicu, jer bijaše studeno i grijahu se. S njima je stajao i Petar i grijao se. Veliki svećenik zapita Isusa o njegovim učenicima i o njegovu nauku. Odgovori mu Isus, javno govorio svijetu, uvijek sam u sinagogi i u gdje se skupljaju svi Židovi. Ništa nisam u tajnosti govorio. Zašto mene pitaš? Pitaj koji su slušali što sam im govorio. Oni eto znaju što sam govorio. Na te njegove riječi jedan od nazočnih slugu pljusne Isusa govoreći, tako li odgovaraš velikom svećeniku? Odgovori mu Isus, dokaži da je krivo. A zašto me udaraš? A svezana Kajfi, velikom svećeniku. Šimun Petar stajao je. Rekoše mu, da nisi i ti od njegovih učenika. On, nisam. Na to će jedan od slugu velikog svećenika, rođak onoga komu je Petar bio odsjekao uho. Nisam li te u vrtu s njime? I Petar opet zanijeka, a pijetao odmah zapjeva. Na to odvedoše Isusa od Kajfe u dvor upraviteljev. Bilo je rano jutro i oni ne uđoše da se ne okaljaju, već da mogu blagovati Pashu. Pilat tada iziđe pred njih i upita, kakvu tužbu iznosite protiv ovoga čovjeka? Odgovore mu, kad on ne bi bio zločinac, ne bismo ga predali tebi. Reče im na to Pilat, uzmite ga vi i sudite mu po svom zakonu. Odgovoriše mu Židovi, nama nije dopušteno nikoga pogubiti, da se ispuni riječ Isusova kojom je označio kakvom mu je smrću umrijeti.
Na to Pilat uđe u dvor, pozove Isusa i upita ga: Ti li si židovski kralj? Isus odgovori: Govoriš li ti to sam od sebe ili ti to drugi rekoše o meni? Pilat odvrati: Zar sam ja Židov? Tvoj narod i glavari svećenički predadoše te meni. Što si učinio? Odgovori Isus: Kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. Kad bi moje kraljevstvo bilo od ovoga svijeta, moje bi se sluge borile da ne budem predan Židovima, ali kraljevstvo moje nije odavde. Na to mu reče Pilat: Ti si dakle kralj? Isus odgovori: Ti kažeš, ja jesam kralj. Ja sam se zato rodio i došao na svijet da svjedočim za istinu. Tko je god od istine sluša moj glas. Reče mu Pilat: Što je istina? Rekavši to, opet iziđe pred Židove i reče im: Ja ne nalazim na njemu nikakve krivice, a u vas je običaj da vam o Pashi nekoga pustim. Hoćete li dakle da vam pustim kralja židovskoga? Povikaše na to opet: Ne toga, nego Barabu. A Baraba bijaše razbojnik. Tada Pilat uze i izbičeva Isusa, a vojnici spletoše vijenac od trnja i staviše mu ga na glavu i zaogrnoše ga grimiznim plaštem i prilazili su mu i govorili: Zdravo, kralju židovski, i pljuskali su ga. A Pilat ponovno iziđe i reče im: Evo vam ga izvodim da znate, ne nalazim na njemu nikakve krivice. Iziđe Isus s trnovim vijencem u grimiznom plaštu. A Pilat im reče: Evo čovjeka. I kad ga ugledaše glavari svećenički i sluge, povikaše: Raspni, raspni. Kaže im Pilat: Uzmite ga vi i raspnite, jer ja ne nalazim na njemu krivice. Odgovoriše mu Židovi: Mi imamo zakon i po zakonu on mora umrijeti jer se pravio sinom Božjim. Kad je Pilat čuo te riječi, još se više prestraši, pa ponovno uđe u dvor i kaže Isusu: Odakle si ti? No Isus mu ne dade odgovora. Tada mu Pilat reče: Zar meni ne odgovaraš? Ne znaš li da imam vlast da te pustim i da imam vlast da te razapnem? Odgovori mu Isus: Ne bi imao nadamnom nikakve vlasti da ti nije dano odozgor. Zbog toga ima veći grijeh onaj koji mi je predao tebi. Od tada ga je Pilat nastojao pustiti, no Židovi vikahu: Ako ovoga pustiš, nisi prijatelj caru. Tko se god pravi kraljem, protivi se caru. Čuvši te riječi, Pilat izvede Isusa i posadi na sudačku stolicu na mjestu koje se zove Listotratos, pločnik, hebrejski Gabata, a bijaše upravo priprava za Pashu oko 6. ure, i kaže Židovima: Evo kralja vašega. Oni na to povikaše: Ukloni, ukloni, raspni ga. Kaže im Pilat: Zar kralja vašega da razapnem? Odgovoriše glavari svećenički: Mi nemamo kralja osim cara. Tada im ga preda da se razapne. Uzeše dakle Isusa i noseći svoj križ, iziđe on na mjesto zvano Lubanjsko, hebrejski Golgota. Ondje ga razapeše, a s njim i drugu dvojicu, s jedne i druge strane, a Isusa u sredini. A napisa Pilat i natpis, te ga postavi na križ.
bilo je napisano: Isus Nazarečanin, kralj židovski. Taj su natpis čitali mnogi Židovi, jer mjesto gdje je Isus bio raspet bijaše blizu grada, a bilo je napisano hebrejski, latinski i grčki. Na to glavari svećenički rekoše Pilatu: nemoj pisati kralj židovski, nego da je on rekao: kralj sam židovski. Pilat odgovori: što napisah, napisah. Vojnici pak, pošto razapeše Isusa, uzeše njegove haljine i razdijeliše ih na 4 dijela, svakom vojniku po dio. A uzeše i donju haljinu, koja bijaše nešivena, potkana u komadu odozgor do dolje. Rekoše na to među sobom: ne derimo je, nego bacimo za nju kocku, pa kome dopadne. Da se ispuni pismo koje veli: razdijeliše među se haljine moje, za odjeću moju baciše kocku. I vojnici učiniše tako. Uz križ su Isusov stajale majka njegova, zatim sestra njegove majke, Marija Kleofina i Marija Magdalena. Kad Isus vidje majku i krajnje učenika kojega je ljubio, reče majci: ženo, evo ti sina. Zatim reče učeniku: evo ti majke. I od toga časa uze je učenik k sebi. Nakon toga, kako je Isus znao da je sve dovršeno, da bi se ispunilo pismo, reče: žedan sam. A ondje je stajala posuda puna octa i natakoše na izopovu trsku spužvu natopljenu octom, pa je primakoše njegovim ustima. Čim Isus uze ocat, reče: dovršeno je. I prignuši glavu, preda duh. Kako bijaše priprava, da ne bi tijela ostala na križu subotom, jer velik je dan bio one subote, Židovi zamoliše Pilata da se raspetima prebiju goljeni i da se skinu. Dođoše dakle vojnici i prebiše goljeni prvomu i drugomu, koji su s Isusom bili raspeti. Kada dođoše do Isusa i vidješe da je već umro, ne prebiješe mu goljeni, nego mu jedan od vojnika kopljem probode bok i odmah poteče krv i voda. Onaj koji je vidio, svjedoči i istinito je svjedočanstvo njegovo. On zna da govori istinu, da i vi vjerujete, jer se to dogodilo da se ispuni pismo. Nijedna mu se kost neće slomiti. I drugo opet pismo veli: gledat će onoga koga su proboli. Nakon toga Josip iz Arimateje, koji je kriomice u strahu od Židova bio učenik Isusov, zamoli Pilata da smije skinuti tijelo Isusovo i dopusti mu Pilat. Josip dakle ode i skine Isusovo tijelo. A dođe i Nikodem, koji je ono prije bio došao Isusu noću i donese sa sobom oko 100 libara smjese smirne i aloja. Uzmu dakle tijelo Isusovo i poviju ga u povoje s miomirisima, kako je u Židova običaj za ukop. A na mjestu gdje je Isus bio raspet, bijaše vrt i u vrtu nov grob, u koji još nitko ne bijaše položen. Ondje dakle zbog židovske priprave, jer grob bijaše blizu,
polože Isusa. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, dragi gledatelji, dragi slušatelji, evo slušali smo večeras o Velikom petku navještaj muke iz Ivanova evanđelja. Nekoliko, evo, slijedi prigodnih misli i riječi upućeno vama koji nas slušate i gledate. I naravno ovdje nama oko oltara Gospodnjega ohrabrujuća riječ u okolnostima u kojima se, evo, svi zajednički nalazimo. Sinoć smo rekli, ovogodišnja korizma je završena. Okončali smo milosni hod s Isusom kroz proteklih 40 dana. Zbog još uvijek aktualne pandemije možemo zaključiti kako je korizma ove godine bila posebna. Puno toga smo se odrekli vlastitom voljom, vlastitom snagom, a nešto manjkavih volja i snaga i druge sile su i okolnosti nametnule. Večerašnje okupljanje na Veliki petak jest proslava muke Gospodnje u doista tajanstvenoj tišini, u vašim domovima, ovdje u domu Gospe od anđela, svi zajedno pod svojim križem. Korizmeni dani slušanja Božje riječi, korizmeni dani molitve, posta, dobrih dijela iza nas su i ona su ubilježena u dlan Božjih ruku. Večeras se sjećamo patnje i muke Kristove i u njoj slušamo Isusove riječi kojima se oprostio od ovozemaljskog života. Strašna drama privedena je kraju. Ruke koje su blagoslov dijelile nemoćne su na križu, ukočene su od strašne boli. Noge koje su kročile svetom zemljom, koju ste mnogi pohodili, pribijene su na križ grubim čavlima. Usta koja su pronosila samo radosnu vijest svim narodima, zanijemila su. Osuđen je onaj koji je iznad svega ljubio i volio čovjeka. Gotov je i samozvani prorok. Vođa je ostao bez svojih sljedbenika, kralj je svrgnut, popljuvan i ponižen. Ali trijumf zavjere bio je kratkotrajan, kao što su, nadam se, i sve zavjere kratkotrajne. Križ, Golgota, Kalvarija pretvorili su u pobjedu. Križ, drvo sramote, pretvorio se u simbol spasenja kojega svi rado želimo imati. Večeras smo ga u svojim obiteljskim stolovima, možda na zidovima, promatramo i klanjamo mu se. Po tom križu Isusova muka postala je najsnažnija i najuvjerljivija propovijed ikad održana. Na križu nisu izgovorene puke riječi, pokazao je Isus nama na križu svoju mučeničku, ali i opraštajuću ljubav. Bio je to primjer potpune i svjesne i slobodno prihvaćene žrtve za nas, za naše podnesene grijehe i za nas koji smo, evo, u svom životu na putu traženja, putu kušnji. A što od nas Isus zauzvrat traži? Samo traži čvrstu, sigurnu i nepokolebljivu vjeru. Zato, draga braćo i sestre, i sada i u ovakvim okolnostima u kojima se nalazimo, gledamo ili slušamo, usmjerimo svoj pogled s čvrstom vjerom, nadom i ljubavlju, da sve ono što se ne događa po križu, da sve ono što se ne događa po blagoslovu Božjem, nije dobro za nas, nije dobro za naš svijet, nije dobro za našu dušu niti tijelo. Križ je znak spasenja i izbavljenja iz ropstva. To je znak da se klonemo i tame, i zabluda, i zavisti, i ljubomore, i sebičnosti, i svi oni poroka koji nas tište. Svaka naša bol, patnja, nevolja, žrtve i križevi imaju smisla
i one nas približavaju Kristovom križu. Braćo i sestre, molimo raspetog Isusa da prati i čuva vas, nas, naše obitelji, naše korake na životnom putu, svekolikih osobnih i društvenih odgovornosti i pojava. Nemojmo se večeras niti ikako usuditi kao bogohulna masa vikati Isusu: ako si Sin Božji, siđi s križa, pa ćemo ti vjerovati. Ili da posadašnjimo tu poviku: ako si Sin Božji, siđi i spasi nas ove korone. Znamo kako je njihova vika odjedan put utihnula, prekinuta je Isusovim umiranjem. Svi su otišli, svi su se razbježali, zatvorili su se u šutnju. Gdje smo mi tad, gdje smo sad? I na kraju, draga braćo i sestre, gledatelji i slušatelji, večerašnje okupljanje započeli smo tišinom, tako ćemo ga i zaključiti. Završit ćemo ga u tišini, otvarajući tako vrata velikoj svjetskoj šutnji i današnjega i sutrašnjega dana. Isus je svoje djelo dovršio, a mi svoje tek trebamo. Veliki petak kojeg slavimo nije svršetak, nego početak. Neka nas utješi, podigne, ohrabri sve križ Spasitelja kojemu se večeras klanjamo i pred njime svoje molitve želimo prikazati kao dar, kao zahvalu, posebno svima nama na spasenje. Amen. Ostaćemo još u šutnji i svojoj osobnoj molitvi. Molimo, braćo i sestre, za svetu crkvu Božju, da je Bog i Gospodin naš čuva u miru i jedinstvu po svem svijetu, da provodimo spokojan i miran život na slavu svemogućeg Boga Oca. Svemogući vječni Bože, Ti si u Kristu objavio svoju slavu svim narodima. Čuvaj djela svoga milosrđa, da Tvoja crkva raširena po svemu svijetu, postojanom vjerom ustraje u ispovjedanju Tvoga imena po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Molimo i za papu našeg Franju, njega je Bog i Gospodin naš odabrao u red biskupa. Neka ga živa i zdrava čuva svojoj svetoj crkvi, da ravna svetim narodom Božijim. Svemogući vječni Bože, Tvoja mudrost svime upravlja. Obazri se milostivo na naše molbe i čuvaj svojom dobrotom papu našega Franju. Po njemu Ti upravljaš svojim narodom, daj mu da poraste u vjeri i ljubavi po Kristu Gospodinu našem. Molimo za biskupa našega Josipa, za sve biskupe, svećenike i đakone crkve i za sav vjerni narod.
Svemogući i vječni Bože, Tvoj duh posvećuje i ravna čitavo tijelo crkve. Usliši našu smjernu molitvu za Tvoje službenike, da darom Tvoje milosti svi Tebi vjerno služe po Kristu Gospodinu našem. Amin. Molimo i za braću koja vjeruju u Krista, da ih Bog i Gospodin naš privede k istini i konačno ih okupi u jednu crkvu. Svemogući i vječni Bože, Ti sjedinjuješ podijeljene i čuvaš sjedinjene. Pogledaj na nas, sljedbenike svoga Sina, posvetilo nas je jedno krštenje, daj da nas ujedini i vjera jedna i povezuje iskrene ljubav po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molimo za sve koji ne vjeruju u Krista, da i njih Duh Sveti rasvijetli i privede na put spasenja. Svemogući i vječni Bože, daj da oni što Krista ne priznaju, u iskrenosti hode pred Tobom i spoznaju istinu, a nama udijeli da stalno rastemo u uzajamnoj ljubavi, sve više ulazimo u tajstvo Tvoga života, te budemo u svijetu što bolji svjedoci Tvoje ljubavi, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molimo i za sve državne poglavare, da im Bog i Gospodin naš upravi i srce po svojoj volji, da traže mir i slobodu svih ljudi. Svemogući i vječni Bože, u Tvojoj se ruci srca ljudi i prava naroda. Milostivo pogledaj na one što nama upravljaju, da se Tvojim darom po svem svijetu utvrsti blagostanje naroda, siguran mir i sloboda vjere, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molimo i za sve one koji pate od posljedica sadašnje pandemije, da Bog i Gospodin naš udijeli zdravlje bolesnima, snagu zdravstvenom osoblju, utjehu obiteljima koji pate, a preminulima puninu otkupljenja. Svemogući i vječni Bože, jedino utočište u ljudskoj nemoći, dobrostivo pogledaj na patnju svojih sinova i kćeri, koja su pritisnuta bolima sadašnje pandemije, i svojom milošću ublaži trpljenje bolesnima, podaj snagu onima koji se za njih brinu, vječni pokoj udijeli umrlima, te dok traje ovo vrijeme nevolja, molimo Te daj da svi pronađu utjehu u Tvom milosrđu, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Evo drvo križa na kom je visio Spasitelj svijeta. Dođite, poklonimo se. Evo drvo križa na kom je visio Spasitelj svijeta. Dođite, poklonimo se. Evo drvo križa na kom je visio Spasitelj svijeta. Dođite, poklonimo se.
Slijedi treći i najsvečaniji dio svete pričesti. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučenim, usuđujemo se zajednički moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivu miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu i dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Evo janjeta Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječi, ozdravit će duša moja. Svemogući i vječni Bože, Ti si nas obnovio velikim dijelom svoga milosrđa. Blaženom smrću i uskrsnućem Isusa Krista, čuvaj u nama njegove plodove i primanjem tog tajstva, daj nam snage da Ti vjerno služimo. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Tvoj narod, Gospodine, slavio je smrt Tvoga Sina, u nadi uskrsnuća s njime, molimo Te, blagoslovi ga i daj mu oproštenje i utjehu, učvrsti vjeru u vječno otkupljenje po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Na završetku obreda Velikoga petka, draga braćo i sestre, sve vas srdačno i bratski odavde pozdravljamo. Evo, u dostojanstvu, tišini Velikoga petka ući ćemo noćas u Veliku subotu, kada na poseban način uz Kristov grob, koji je ovdje kod nas, koji ćete i kasnije evo i slikom vidjeti, neka molitvom i oni svi koji su nekoć bili i čuvari Kristovoga groba u svojim domovima štitite i čuvate taj grob istinskom vjerom, čvrstom i pouzdanom molitvom da taj grob jest grob naših grijeha, ali grob našega uskrsnuća i našega spasenja upravo po milosti i daru Krista Gospodina. Sutra je Velika subota, vidimo se u 19 sati. Bog vas poživio.